Jedan vozić baš u strmi neki brijeg, al odjednom zastao je, zatrao ga je snijeg. U voziću puno djece, pomoć im stvarno nema, jer vani je jako hladno, nevolja se velika sprema. svoj djeci je bilo hladno, nestalo im je i hrane. Ne smiju ni pomisliti u tom snijegu voz da svane. Na polju je sve hladnije, Polako se spušta noć, a onda se neko sjeti, tufo, tufo, u pomoć. Sa lakoćom traktor tufo pope se u strmi brijeg i ubrzo sa tračnica očistio sam je snijeg. tufo vozica kačio, povukao i sve snage, A onda je čuo djecu i glasove dječje drage. Tufo, tufo, puno hvala, viču djeca sve u glas, hvala Što si nas spasio u zadnji čas, kad je neko u nevolji, u podana. u ponoći. Traktor tufo uvijek spreman, uvijek će ti on pomoći. Sa lakoćom